izričite suglasnosti dužnika. Znači, osoba koja je dužna je isključivo ona koja će odlučiti želi li se upustiti u taj postupak ili ne. Ima li još neki uvjet koji mora osoba ispuniti da bi ušla u postupak? To je sada drugi kriterij. Dakle, da bi osoba ispunjavala razlog za pokretanje takvog postupka, mora biti ostvaren stečajni razlog. Ja ću ovako da bude jednostavnije našim građanima za razumjeti. Primjerice, dakle, predlažu se dva kriterija. Prvi kriterij je ako je osoba zaposlena, primjerice ima stalno novčano primanje, plaću 4.000 kuna. Ako tijekom 2 mjeseca ne može ispuniti svoju obvezu koja prelazi trostruki iznos primanja, znači 12.000 kuna, tada je to osoba koja može se upustiti, dakle odlučiti ići u stečajni postupak. Drugi kriterij, drugi razlog jeste ako je osoba nezaposlena i ako njezine obveze neispunjene iznose više od 10.000 kuna tijekom 2 mjeseca. Sljedeći korak, kada osoba eventualno dobrovoljno odluči da želi u osobni stečaj, je što? Sljedeći korak je obraćanje savjetovalištima. Zašto je to važno i što zapravo savjetovalište bi trebala napraviti? Pa savjetovalište će na prvi način u stvari educirati naše građane, jer doista ono što je bitno da ne povezujemo broj blokiranih građana, broj građana kojima su blokirani računi i jesu li to doista sve osobe koje su zrele u Republici Hrvatskoj za pokretanje stečajnog postupka. Nisu, pojedine blokade traju po nekoliko dana, na određeni način naši građani